Hrvatska udruga roditelja aktivista u Splitu je obilježila Međunarodni dan svjesnosti o osobama oštećenima cjepivom. U najavama su istaknuli kako nisu protivnici cijepljenja, već traže njegovu provedbu u skladu s važećim propisima i najvišim etičkim normama. Skupom su željeli, kako je rečeno, skrenuti pozornost da se u provedbi cijepljenja u praksi krše brojne norme koje rezultiraju, kažu, narušavanjem zdravlja djece i gotovo nepovratnim gubitkom povjerenja u sustav. Povodom Međunarodnog dana svjesnosti osobama oštećenima cjepivom, udruga odlučila organizirati ovaj skup kako bismo nadležne zapravo pozvali na suradnju, odnosno kako bismo im ukazali da smo kroz svoj rad primijetili brojne nepravilnosti koje se zapravo izravno odražavaju na živote naše djece i na živote naših obitelji. Gost je gospodin Andrew Wakefield koji je novi dana na turneji zapravo, odnosno u obilasku Europom i evo slučajno se dogodilo to da je mogao nazočiti našemu skupu, što nam je bilo iznimno drago jer smo zapravo uz pomoć njega uspjeli privući pozornost javnosti na ono što želimo reći.